Na šestom, ujedno i posljednjem predavanju u drugoj kampanji Poduzetnici i javna uprava u sklopu projekta Podures, poduzetnika se informiralo o utjecajima parafiskalnih nameta i kako se isti odražavaju na poslovanje poduzetnika. Naime, parafiskalni nameti su sve ono što poduzetnici plaćaju, a što nije propisano porezom, a stvara im trošak. Prošle godine je Ministarstvo financija napravilo prvi registar parafiskalnih nameta za koje plaćaju otprilike isto koliko i poreza na dobit. Plan je da se godišnje u sljedećih 5 godina ta parafiskalna davanja smanje za 4% i krenulo je sa naknadama turističkim zajednicama i članarinama u Gospodarskoj obrtničkoj komori. Planiraju se mjere za svaku sljedeću godinu, što bi trebalo bar donekle olakšati poslovanje poduzetnicima. Pitanje je zapravo sam kako će se odrediti prioriteti, jer su to prave mjere koje zbilja najviše otežavaju poslovanje poduzetnicima. Naime, ponekad, bez obzira na prihode i veličinu poduzetništva, razni parafiskalni nameti predstavljaju veliko opterećenje brojnim poduzetnicima. Do rezultata započetih mjera kao i drugih mogućnosti rješavanja parafiskalnih nameta, savjet svim poduzetnicima. Ja bih zamolila da probaju s tim organizacijama koje moraju biti članovi potaknuti da rade u njihovu korist i da im kažu u kojim slučajevima bi oni htjeli plaćati članarinu i koje funkcije od njih zapravo očekuju i šta im treba. Tako da im budu korisni i da im bude lakše raditi.